evo, nisam mislio, ali kad ste me već pozvali, htio bi se osvrnuti na jučer, evo ovdje baš za ovom govornicom, gdje su kolegice Anka Mrak Taritaš i kolegica Dalija Orešković iznijele jako teške uvrede, znači onako prizemno, gdje su nazvali da u vladi ovoj sjede, aludirajući na Domovinski pokret, da ih citiram, sjede rasisti, seksisti, vjerski fanatici i ženomrsci. Mislim, ja kad sam ih gledao, bio sam doma, gledao sam tiskovnu njihovu, meni to izgledalo da se radi o bjesnilu i o divljanju. Tako nazivati ljude, ministre u hrvatskoj vladi ili stranku poput Domovinskog pokreta, s takvim rječnikom nazivati žene koje se vidi da im je cilj, i same to najavljuju da im je cilj ministar Ivan Šipić, ne zato što oni njega ne vole, nego zato što se bavi demografijom. Razlog i način bavljenja demografije Domovinskog pokreta i ministra Ivana Šipića je skroz suprotan kako vide gospođa Anka Mrak Taritaš i Dalija Orešković i ta ljevica koja gura tu priču da bi zapravo naša demografska obnova trebala biti uvozom strane radne snage, dovođenje svakoga u Republiku Hrvatsku pod izlikom da nam fali radne snage i da nam se dogodi ono što se dogodilo u zapadnim zemljama, da te iste gospođe poslije pet naveče, kao što je u nekim zapadnim gradovima, ne smiju izaći na ulicu, niti one, pošto su žene, niti njihova djeca, ćerke, da ne smiju izaći na ulicu. Domovinski pokret se ne zalaže za takvu politiku, Domovinski pokret je protiv takve politike, ali smo za poboljšanje i to će ministar Šipić na sljedećem proračunu sada koji će ići, izboriti se za mjere za poboljšanje rađanja djece u Republici Hrvatskoj, za vraćanje naših ljudi, naših Hrvata koji su iselili u Irsku, u Njemačku i ko zna u koje sve zemlje ne, probat osmisliti, uključiti 5-6 ministarstava da se uključe, da bi se ti ljudi vratili i da bi se više djece rađalo u Hrvatskoj. To ne znači da je neko ženomrzac ako kaže da hoće više djece. Na kraju krajeva, one su nazvale nas ženomrzcima, vjerskim fanaticima, rasistima, seksistima. Svi ljudi u Domovinskom pokretu, i žene i muškarci, su u brakovima, oženjeni, imaju svoju djecu, neki imaju svoju unučad. Prema tome, kakav je to način, pa i taj gospodin ministar Ivan Šipić je obiteljski čovjek, oženjen čovjek, dvoje djece ima, žena mu, supruga mu radi, o kakvom zatvaranju žena u kuće, što su one prosipale ovdje, kažem, bjesnilo za ovom govornicom, na ministarstvo koje se još nije ustrojilo. Zašto? Zato što nije postojalo. Znači, ministar Šipić je okupio najbolje demografe u Republici Hrvatskoj i predstavio neki dan svoj tim ljudi i mjere će predstaviti koalicijskom partneru s kojima se razgovara stalno i u novom proračunu će biti uvrštene te njegove mjere za demografsku obnovu Republike Hrvatske. To je Domovinskom pokretu na prvom mjestu. To što oni pričaju, što će oni tražiti opoziv njegov, vjerujte mi, nema od toga ništa, to je pucanju prazno i to je ono samo da pokazuju što im zapravo najviše smeta toj ekstremnoj ljevici, da im smeta obitelj, vjera, nacija, to je njima strani pojam, a Domovinskom pokretu je to na prvom mjestu.